Pozdrav svima i dobrodošli na okrugli stol sindikati udruge širenje područja suradnje među organizacijama civilnog društva. Ja ću dati kratki uvod prije nego dam riječ ostalim uvodničarima. Poticaj za organizaciju ove tribine je proizašao iz potrebe za čvršćom suradnjom sindikata i drugih organizacija tzv. Civilnog društva oko tema koje svojom važnošću traže zajednički angažman na stvaranju šire društvene mobilizacije. Kao što se moglo zaključiti na dosadašnjim tribinama o prostorima za suradnju unutar civilnog društva, iako do sad na njima službeno nisu sudjelovali sami predstavnici sindikata, ne postoji unificirano civilno društvo, pa ni unificirani stav civilnog društva oko različitih društveno-političkih tema. Zapravo ne postoji čak ni dogovor što civilno društvo jest i odgovara li na moć takav koncept. Ali kada govorimo o ovom kontekstu, govorimo o udrugama, znači u sindikate, prvenstveno mislimo na udruge koje su aktivne u društveno-političkom životu, koje, iako ni same nemaju jednake ciljene metode djelovanja, su do sad više puta, mogu bi to reći zapravo i konstantno uspješno surađuju oko različitih pitanja, prvenstveno one koji se tiču javnog i zajedničkog dobra. To znači mislimo na različite ljudsko-pravaške, mirovnjačke, udruge za zaštitu LGBT radnika i radnica, te nove udruge koje su nastale, odnosno djelomično proizašle iz rada aktivista studentskog pokreta, kao što su BRID, kojeg ja predstavljam kao moderatorica, i recimo Centar za radničke studije. Kada govorimo konkretno o suradnji između sindikata i udruga, ona je zadnjih godina pa i zadnjih desetljeća svakako konstantno postojala. Primjerice, pokrenemo od same suradnje u kampanji Glas 99 preko različitih drugih kampanja i projekata o kojima će govoriti, vjerujem, više i drugi uvodničari i kojih ćemo se dotaći u raspravi, recimo suradnja ženske sekcije SSSH sa Iskorakom i Kontrom, do relativno novih zajedničkih projekata suradnje BRID-a sa novim sindikatom ili mreže Mladih Hrvatske sa SSSH. Ipak, iako možemo vidjeti da ne nedostaje zajedničkih projekata, ono što je često izostalo je koordinirano djelovanje na srednjeročnim platformama kojima bismo zajedno aktivirali šire društvene skupine na različite teme od javnog interesa, što smo zapravo prepoznali u suradnji nekolicine udruga sa sindikatima u potpori oko prvomajskog prosvjeda i što ga je proizašla ideja ovog okruglog stola. Cilj samog okruglog stola je, među ostalog, odgovoriti na pitanja koja su to konkretna područja na kojima je organizirano koordinirano djelovanje danas prijeko potrebno između sindikata i ostalih udruga, na koje sve načine takvu suradnju moguće konkretizirati i da li je moguće stvoriti nekakvu sustavniju komunikacijsku platformu među ovim akterima. Prije nego predstavimo uvodničare, samo par tehničkih napomena. Ideja je da uvodničari u nekoliko minuta predstave neke ključne točke, pa zapravo da u samoj raspravi dotaknemo sve one stvari koje mi za ovim stolom nismo uspjeli. I ideja znači da ne morate postavljati konkretna pitanja pojedinim uvodničarima, nego možete pričati o nečem čega se mi nismo dotakli i također komentirati. Ja bih odmah predstavila sve uvodničare da poslije ne prekidam samo uvodno izlaganje. Prvo će govoriti Ivan Zanzerović iz Centra za mirovne studije, zatim Krešimir Sever iz Nezavisnih hrvatskih sindikata, potom Teodor Celakoski iz Prava na grad i na posljedku Mlade Novosel iz Saveza samostalnih sindikata Hrvatske. Tako da možemo krenuti s Ivom. Dobar dan svima. Ja dolazim sa